Naš ugledni znanstvenik, najpoznatiji u Hrvatskoj, vrhunski liječnik, čovjek velikog humanitarnog srca, je s nama u društvu, doktor Dragan Primorac. Hvala lijepo što ste našli trenutak vremena pri posjetu svom rodnom gradu i kraju, lijepoj Dalmaciji, ali posebno zadovoljstvo u ime ekipe Terakom Njuza što posjetili Gundulićevo, gospodine Primorac, i evo, impresija na samom početku prilikom otvaranja novih elektronskih novina, ali jednog drugačijeg sadržaja. Gledajte, imate jedan medij koji će se baviti kulturom, umjetnošću i svim onim drugim aktivnostima koji nisu vezani uz politiku je novo obogaćenje javnog života grada Splita, Hrvatske, jedan bitan novi sadržaj koji će osigurati nizu ljudi da dobije kvalitetnu pravovremenu informaciju. Mi smo danas u Splitu bili jako sretni jer smo obišli ona mjesta koja su meni vezana za srce. Prošli smo danas kroz splitsku bolnicu, sveučilište koje sam gradio, bili sa nizom ljudi i s kim god pričati o tih ljudi, ljudi su željni pozitivnih, dobrih vijesti. A nedostaje. Tako da je budućnost Terakom Njuza sjajna. I pogodili ste pravi trenutak, pogodili ste trenutak kad ljudima treba dati motivaciju i novu snagu, jer Hrvatska i Split su zaslužili uspjeti i ja sam uvjeren da će Terakom Njuz na tom tragu dati goleme obol. Gospodin Primorac, ali za novu snagu, novu promjenu potrebni su i novi ljudi neopterećeni s koje kakvim zbivanjima. Apsolutno. Ja mislim da jedna nova komponenta gdje Terakom Njuz daje mogućnost da građani Splita, Hrvatske, budu i novinari, pod navodnike, urednici i da mogu kreirati tijek ideja, misli potrebnih za razvoj Hrvatske su jedna golema novost na hrvatskom tržištu. Ja vam na tome osobno čestitam. Imali ste golemu ulogu i ja mislim da će Hrvatska i Split biti bitno obogaćeni jednim novim kvalitetnim sadržajem na medijskom prostoru. Hvala lijepa i za kraj, znam da imate jako puno osobnih planova o skorašnjoj budućnosti, gdje vas možemo uskoro vidjeti i čuti? Pa moj put će biti dalje vezan, Split je u srcu, Hrvatska je u srcu, naša Sveta Katarina koja ide punom snagom naprijed, moja Amerika, Izrael i u zadnje vrijeme sve više Njemačka i Botswana. Da, hvala vam lijepo i sretno na putu. I vama svako dobro i uvjeren sam, poznavajući vas osobno, da će to biti sjajan medijski iskorak u Republici Hrvatskoj. Zahvaljujem. Hvala.